Dobar večer, poštovani gledatelji. Kako se oduprijeti hegemoniji Sarajeva i izboriti za izmjene izbornog zakona Bosne i Hercegovine, za izbor članova predsjedništva BiH, Federalnog doma naroda i Gradskog vijeća Mostara, sukladno presudama Ustavnog suda Bosne i Hercegovine? Je li rješenje sve hrvatska koalicija? O tome u večerašnjim argumentima govore čelnici hrvatskih političkih stranaka, članica Hrvatskog narodnog sabora Bosne i Hercegovine, dopredsjednik HDZ-a Bosne i Hercegovine, gospodin Zdenko Ćosić. Dobar večer, dobrodošli. Dobar večer. Gospodin Ivica Gašpar, glavni tajnik HDZ-a 1990. Dobar večer i vama i vašim gledateljima. Hvala lijepa. S nama je i gospodin Slaven Raguž, predsjednik Hrvatske republikanske stranke. Dobar večer, hvala na pozivu i pozdrav svim gledateljima. Gospodin Ivan Musa, predsjednik Hrvatske kršćansko-demokratske unije. Dobar večer, gospodine Musa. Dobar večer, pozdravljam sve gledatelje naše TV. I gospodin Mario Karamatić, predsjednik Hrvatske seljačke stranke. Dobar večer, gospodine Karamatić. Dobar večer i hvala na poziv. Evo, za početak možda pitanje za sve. Je li izbor Željka Komšića na poziciju hrvatskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine bošnjačkim glasovima, može li se reći da je on na neki način ujedinio hrvatske političke stranke s jedne strane, a s druge strane produbio taj jaz između Bošnjaka i Hrvata u Federaciji u Bosni i Hercegovini? Evo vaše mišljenje, gospodine Ćosić, gospodine Gašpar. Pa može se reći da je sve hrvatske stranke, to možemo vidjeti po zaključcima zadnjega predsjedništva Hrvatskog narodnog sabora, gdje participiraju sve hrvatske stranke u Bosni i Hercegovini, da ih je ujedinio u smislu, da tako kažem, podizanja glasa protiv neizbora Željka Komšića, dakle, nego uopće protiv takvog sustava koji omogućuje jednu takvu manipulaciju, jedan izborni inženjering koji dopušta da se predstavnici jednoga naroda biraju glasovima drugoga naroda. To je poznata stvar, odavno smo upozoravali na to, to se na neki način moglo i očekivati, međutim sam izbor Željka Komšića, da tako kažem, nije sam po sebi šteta, koliko je refleksija toga događaja, evo, između ostalog što ste spomenuli i na odnose unutar Bosne i Hercegovine, i sigurno ne doprinosi stabilizaciji, što bi trebao biti cilj svih političkih aktera na javnoj pozornici Bosne i Hercegovine, nego da destabilizira i vodi ka dodatnim političkim konfliktima. Gospodine Gašpar, jesu li po vašem sudu Hrvati trebali oštrije reagirati na Komšićev izbor? Evo, treći put, sve se svelo nekako na to proglašavanje Željka Komšića nepoželjnom osobom u većinskim hrvatskim općinama i županijama i na ovaj prosvjed koji je uistinu bio, tu je bio impresivan broj ljudi, impozantan, 10.000 studenata se okupilo u Mostaru, ali sve je ostalo nekako na tom. Ja prvenstveno mislim da, evo, je ovo tema o kojoj svi mi iz hrvatske komponente, odnosno predstavnici, politički predstavnici hrvatskog naroda, imamo jedinstven stav, što je vrlo važno. Isto tako je važno da kroz institucije vlasti pokušamo napraviti sve da, evo, i kroz taj NES koji, gdje smo imali određenih problema u komunikaciji, napokon bude pitanje broj jedan kad je u pitanju hrvatski narod i da ovo bude jedna vrsta izgradnje novog povjerenja kad su u pitanju sve političke opcije, i mislim da neka pretjerana reakcija, zagovaram više jedan sustavan pristup ovom problemu i zajednički nastup kroz neku vrstu koordinacije svih političkih stranaka i naravno na prvom mjestu misleći na Hrvatski narodni sabor. Znači, ovo je pitanje broj jedan za opstanak Hrvata u Bosni i Hercegovini i nadam se da ćemo izgraditi takvu vrstu povjerenja da djelujemo koordinirano i da sve poteze dogovaramo u tom zajedničkoj krovnoj organizaciji koja se zove HNS. Gospodin Raguž, Komšić se Hrvatima događa, evo, po treći put. Što sada? Dakle,
što se može napraviti, on je već izabran u predsjedništvo Bosne i Hercegovine, morat ćemo ga trpiti. Prvo jedna ispravka iz vašega uvoda. Da. Dakle, ja Željka Komšića neću nikada zvati hrvatskim članom predsjedništva ili članom predsjedništva iz reda hrvatskog naroda, jer je on izabran glasovima Bošnjaka, pa bez obzira što stojalo. Dobro, ja sam i rekao da izabran glasovima Bošnjaka na hrvatskoj poziciji. Što stajalo na izbornom listiću i što stajalo ispred koga se on kandidira, on nikad neće biti član predsjedništva iz reda hrvatskog naroda. Hrvati nisu birali. On je drugi član predsjedništva iz reda bošnjačkog naroda, odnosno prvi član, budući da je imao više glasova od Šefika Džaferovića. Dakle, Šefik Džaferović je drugi član predsjedništva iz reda bošnjačkog naroda. Dobro, to je sad pitanje kako se on izjašnjava, da li kao Hrvat ili kao Bosanac. Sad odgovor na vaše pitanje, ja sam i na HNS-u, na sjednici predsjedništva, rekao da je ovo nama blagoslov. Dakle, mi sad imamo otvorene cijeli jedan niz mogućnosti, jer ovo više nije političko pitanje, jer treći put izabrati drugom narodu, i to ne samo izabrati, nego programski, planski i artikulirano, dakle svjesno, nametnuti drugom narodu člana predsjedništva, više nije političko pitanje, nego je gaženje dostojanstva jednog naroda. Dakle, ovo je prevazišlo politiku i političke odnose. I ovo sad otvara vrata diskusije o Bosni i Hercegovini kao državi. Sada mi moramo iskoristiti ovu situaciju ne za razgovor i diskusiju samo o izbornom zakonu, nego i ustavnim promjenama, i ja bih je proširio i na koncept Bosne i Hercegovine kao države, jer očigledno je da ovakva država ne može funkcionirati, ni kratkoročno nema svoju budućnost, jer ako je nekome cilj i glavni smisao bavljenja politikom i društveno-političkim radom, nametanje nekome i borba da susjedu crkne krava, bez obzira na sve egzistencijalne i socijalne probleme u kojem se Bosna i Hercegovina i običan narod nalazi, onda jednostavno ja osobno i mi kao narod ne želimo živjeti više u ovoj državi ako je ovo država koju žele izgraditi oni, a očigledno je da se želi nametnuti unitarističko, radikalističko, islamistički pogled na državu i jednostavno od Hrvata se namjenski želi napraviti manjina od konstitutivnog naroda. I sad je na nama odgovornost u HNS-u da sustavno i strateški nastupamo kao jedinstveni blok. Ne u smislu političkog djelovanja, nego u smislu odgovora svima onima koji ne žele stati samo na Željku Komšiću, jer već postoje određene aktivnosti da se ovo sve nastavi i na Dom naroda i na Vladu Federacije. I ovo je jedinstveni pristup u sklopu HNS-a i u okviru HNS-a. Ne treba gledati samo kroz spektar političkog djelovanja u cilju kreiranja vlasti, nego u cilju jedne poruke svima onima koji namjeravaju, imaju plan uraditi neku novu platformu, ali ja su da jednostavno s ove strane stola neće imati sugovornika, jer za stolom u predsjedništvu HNS-a na prošloj sjednici je bilo preko 98% hrvatskog izbornog legitimiteta, bez obzira što smo mi nastupali razvojeno u tri odvojena politička bloka. Dakle, mi smo ti za koje hrvatski narod izabrao na ovim izborima. I nema sugovornika sa ove strane s kojim bi se dogovorili ili kreirali neka nova alijansa i platforma. Mogu li to potvrditi i ostali čelnici stranaka? Može li se dogoditi da druga strana izvuče neku od hrvatskih stranaka i da s njom pravi opet neku novu platformu? Apsolutno ne. Evo ja odgovorno tvrdim i to je stav. Mi smo imali jučer sjednicu predsjedništva HDZ-a 1990. Naravno, mi smo na ovim izborima nastupali kao koalicija Hrvatsko zajedništvo. Ovo je znači nešto što je zadato i što nema odstupanja. Ja se nadam da HDZ Bosne i Hercegovine kao vodeća, mislim, mi moramo, evo i ujedno i čestitam HDZ-u Bosne i Hercegovine na izbornoj pobjedi, zajedno sa svojim koalicijskim partnerima. Evo i Slavan je rekao da smo mi neki način tri bloka koji ovdje definitivno moramo zajedno nastupati, jer ovo su prevažne stvari za hrvatski narod, da su ugroženi hrvatski nacionalni interesi i mi apsolutno ne dvojimo oko toga. Kažem još jednom, nepodijeljeni stavi članova svih predsjedništva oko toga da
da dajemo apsolutnu potporu ovom projektu koji se zove onaj zaštita hrvatskih nacionalnih interesa. I ovo što kažem, nije to samo Željko Komšić u pitanju što je rekao Slaven, to je jedna šira situacija u kojoj moramo stvarno vrlo odgovorno i ozbiljno pristupiti ovom problemu i zajednički koordinirano djelovati. Gospodine Musa. Ma ja se apsolutno slažem sa dosadašnjim izrečenim, ali ja bi na jedan drugi način mi promišljam o tome što nas je snašlo, Hrvate u Bosni i Hercegovini. Realno gledajući, ovo je jedna u nizu prevara SDA, odnosno velikobošnjačke politike, od izglasavanja nezavisnosti Bosne i Hercegovine pa do dana današnjeg. Non stop, oni to samo na jedan drugi način nama čine. Jel? Uzmete, tri puta biraju nam člana predsjedništva u ime Hrvata. Dva puta su nam postavljali vlast. Takozvana alijansa i platforma. Dobro, ta vlast je tada bila predvođena SDP-om, odnosno ti projekti. Sve u redu. Pazite, ja kažem velikobošnjačka politika. Uh-huh. To su sve djeca SDA. Nema to razlike nikakve. Mi smo suočeni bili u prošlom mandatu s tim gdje je vrlo jasno naznačeno nam kod tri pitanja u federalnom zastupničkom domu, pa čak i u Domu naroda, gdje smo suočeni bili s tim po pitanjima i oko rezolucije Vijeća Europe oko federalizmu u Bosni i Hercegovini i oko ukidanja naziva hrvatskih u institucijama, odnosno poduzećima prefiksa Herceg Bosne i tako dalje, gdje su oni apsolutno bili složni. Svi. Nije bilo tu razlika, ni SDA, ni SDP, vjerujte mi to. To je podjedan. I mi smo tu vrlo jasno i snažno odgovorili na ta pitanja. Sljedeće što želim reći oko ovog tipa, što ga vi zovete Željko Komšić, ja uopće ne želim da ga nazivam takvim imenom. Jer ima i itekako časnih imena i prezimena u hrvatskom narodu. Ja vjerujem da se oni stide takvog imena i prezimena. Njega, ne mislim da se svog imena stide. Prema tome, taj tip, on je velikobošnjačko dijete koje igraju s njim kao u igrokazu u lutkarskom kazalištu. Čitav niz događanja je prethodilo njegovom izboru tog tipa, a sve u projektu velikobošnjačke države. Vrlo jasno, to je prva faza stvaranja velikobošnjačke države. Njima nije dovoljan samo njegov izbor, tog tipa gore, u predsjedništvo. Oni žele preuzeti i Dom naroda Federacije Bosne i Hercegovine, a samim tim i vlast, jer bez Doma naroda nemoguće formirati vlast u Federaciji Bosne i Hercegovine, a onda to je put ka stvaranju prve faze velikobošnjačke države. O tome ćemo malo kasnije, no zanima me što mislite o tezi jednog poznatog komentatora iz Hrvatske koji je rekao: ako Hrvati sad nakon izbora Komšića bošnjačkim glasovima ne stvore problem, ne stvore krizu u Bosni i Hercegovini, niko ih neće ozbiljno shvatiti. Mislite li da bi, opet se vraćam na ovo pitanje, trebalo na neki način trajno, stalno, kontinuirano iskazivati nezadovoljstvo na različite načine, od prosvjeda na ulicama, na trgovima, do drugih načina, da bi jednostavno svijetu skrenuli pozornost na ono što se ovdje događa. Evo, zanima me ko želi, dakle, stavljeno. Evo, mogu ja da se malo uključim, malo da se uvežem. Prvo, ja nisam baš siguran da niko neće izdati ili pokušati izdati. Znači, mi kad sjedimo na Hrvatskom narodnom saboru, iskreno da vam budem, do kraja mene stid s kim ja sve sjedim. Tu sjede ljudi koji su bili u alijansi, koji su bili u platformi. Prilika čini lopova, prilika čini izdajnika. Jednom kad neko krade, puno lakše to uradi. Drugi put isto tako kad izda. Ja sam... A na koga ciljate? Ne ciljam ni na koga. Zna se vrlo dobro koje stranke bile u platformi, koje u alijansi. Znači, sad da ih ja ne napravim, da i ne pravim reklamu. Evo, dobro. Vrlo jednostavno. S jedne strane. S druge strane, mi stvarno nemamo nikakve druge mogućnosti nego da zajednički nastupimo ako želimo dobro svom narodu. I ovo meni je strašno drago što sam čuo ovo što kaže gospodin Gašpar, da sto zaključi predsjedništva, znači da čvrsto stoje uz Hrvatski narodni sabor.
S druge strane, pitanje koliko koja stranka može iskontrolirati svoje na terenu i koji su to delegati koji će danas ili sutra ući u ime neke stranke u Dom naroda i hoće li se oni pridržavati zaključaka i Hrvatskog narodnog sabora i svoje stranke. Danas po pojedinim bošnjačkim portalima je euforija kako u prozor rami inicijativa da se gospodin Komšić proglasi personom non grata nije uspjela doći ni na dnevni red. Sad ja ponovo ne bi ulazio u to ko je glasao za to, ko je glasao protiv. To koga god interesira može naći na internetu i vrlo jednostavno provjeriti. Prozor Rami je većinu ima, je li tako, HDZ 90? U prozor Rami, ja ne kažem ni da nije glasala 90-ka, ni da nije glasao HDZ, ni HSP, ni HSS. Ja kažem da u prozor Rami ima 70% hrvatskih vijećnika u općinskom vijeću i da on to nisu izglasali. Ko nije izglasao, to može svako saznat koga interesuje. Samo da završim, ja znači ovo sam samo malo usvrnio, ne napadam nikoga stvarno i mislim da naj zajedništvo je jedina alternativa. Što se tiče toga, ja se apsolutno slažem s tim kako ste ga nazvali analitičarom, da mi trebamo digniti taj problem na entu potenciju, znači da pokažemo i našim prijateljima u svijetu koliko ih još imamo šta se ovdje radi, da pokažemo i našim prijateljima u Republici Hrvatskoj koliko ih još imamo šta se ovdje radi. Ovdje je činjenica da su Hrvati kao konstitutivni narod dekonstituirani. Znači činjenica jeste ovo što je govorio gospodin Musa, da nakon što su nam nametnuli tko će nas predstavljati u predsjedništvu, taj neki tip, sada prave matematiku kako da nam nametnu jednu trećinu od onog broja ljudi koji trebaju biti u Domu naroda federalnog parlamenta, kako bi nam oni odredili tko će nam predstavljati u vlasti. A mi je li to račun bez krčmara jer ne postoji odredba u izbornom zakonu popuni Doma naroda? Pa vidite da smo mi normalna zemlja, da je Bosna i Hercegovina normalna, suverena zemlja, demokratska zemlja, to bi bio račun bez krčmara. Činjenica jeste da je Bosna i Hercegovina jedna banana država, jedan međunarodni protektorat gdje OHR ima puno veće ovlasti nego što ima državni parlament, članovi predsjedništva i svi parlamenti i skupštine koje postoje u Bosni i Hercegovini. Znači mi kakvu god odluku donesemo, evo gospodin Ćosić kao predsjednik vlade nek dadne neki zakon na usvajanje ispred vlade u županiji Zapadno-Hercegovačkoj, skupština to nek usvoji jednoglasno, visoki predstavnik samo kaže nije to tako i stavi van snage. Znači mi nismo suverena država. Mi smo jedan protektorat i meni je drago da je do ovoga došlo. Ja sam već govorio da mi po Željku Komšiću trebamo nazvati najljepši trg Herceg Bosne i na prošloj sjednici predsjedništva Hrvatskog narodnog sabora sam ponovo iznio inicijativu u usmenom obliku. Ona će vrlo brzo doći u pismenom da trebamo krenuti u proces revitalizacije Hrvatske Republike Herceg Bosne jer smo s njom ušli u ovo, grubo smo prevareni. Grubo smo izvarani i sukladno međunarodnom pravu imamo se pravo vratiti na početne pozicije. Naravno, to ne možemo sami. Tu nam treba pomoć Republike Hrvatske i u prvom redu tu nam treba suglasje unutar Hrvatskog narodnog sabora i oko te točke. Dobro, ima što misle o tom prijedlogu HSS-a, evo, ostale kolege, predsjednici stranaka. Ja samo kratko da vam kažem. Znači, nije to račun bez krčmara. Znate, i kad je bila platforma 11. godine, isto nije bilo krčmara, ali su donijeli račun. Znate. Jasno, to... I to vrlo interesantan račun. Ali govorim o tome da sada ne postoji odredba u zakonu o popuni Doma naroda, kako će se to riješiti. Točno je, mi to znamo da nema. Još ne znamo, zapravo. Akteri su to znali i prije izbora. Znali su institucije prije izbora, ali su raspisali izbore. Izbori realno nisu mogući, trebali biti ni raspisani, niti su zakoniti, niti su ustavni, ali to je takva država, protektorat. I ovdje je dozvoljeno sve i svakom da radi šta god želi. Negdje u krajnjoj računici neki računaju, aj, moguće izbrisati jedan narod. I zato smo mi tu, zato je hrvatski narod dao glasove ovaj put i tekako. Ja mislim i gospodin Ćosić, koji je daleko upućeniji u to, počne se sjećati kad je toliko glasova se dobilo. Dalo je jednu ogromnu podršku
Hrvatskom narodnom saboru i hrvatskim strankama općenito, koji su tu nakon izbora itekako artikulirali i shvatili poruku da zajedno moramo ići ka rješavanju ovog pitanja, odnosno rješavanju statusa naroda u Bosni i Hercegovini. E, gospodine Ćosiću, dakle, ideja je sve hrvatska koalicija s jedne strane, s druge strane, insistiranje na cjelovitoj izmjeni izbornog zakona koja će uključiti ne samo Federalni dom naroda, već i predsjedništvo i grad Mostar, i to je, kako je u prošlotjednoj emisiji, ovoj emisiji Argumenti, rekao lider vaše stranke, gospodin Čović, to će biti uvjet za formiranje vlasti i na federalnoj i na državnoj razini. Ako sam dobro razumio, je li to stav HDZ-a, je li to stav svih stranaka članica HNS-a? Evo, ako se mogu osvrnuti malo na vašu interpretaciju ovoga hrvatskog komentatora kojeg ste citirali. Dakle, ne bi se složio s takvom formulacijom da Hrvati trebaju stvoriti krizu. Takva formulacija je, da tako kažem, u dobrom odnosu korespondira sa onom propagandnom mašinerijom iz Sarajeva koja nam sada kaže, odnosno pokušava svjetskoj javnosti plasirati jednu mantru kako će HDZ, odnosno Hrvati, ucjenjivati nekoga za nešto. Dakle, kriza je stvorena i Hrvati je nisu stvorili. Ali je istina da smo se mi našli u epicentru te krize koju je netko proizveo i ne smijemo tu sada zamijeniti teze kao da mi stvaramo nekakvu krizu. Mi kao žrtve te i takve situacije u epicentru smo krize, dakle moramo iskoristiti to stanje da bismo prezentirali, da bismo na neki način osvijetlili problem. Da te konačno sarajevske kulise, ta Potemkinova sela koja se rade za ambasadore evropske, razrušimo, da sve one zainteresirane međunarodnu javnost uvedemo iza, da na površinu iziđu stvarne, sadržajne politike, a ne fasade i Potemkinova sela. Znači, mi nismo stvorili krizu i to je potpuno jasno i mi ne ucjenjujemo nikoga. Ne znam otkud takva sad tumačenja pojma ucjena. Koga to dobro, ovdje se govorilo o iskazivanju nezadovoljstva, zapravo, znači, ne izazivanju bilo bi krize, prirodno, to je bilo bi prirodno da svi politički faktori, da to bude imperativ svake politike, zaštita ustavnosti, zaštita zakonitosti. Ako se želi stvoriti jedno društvo koje će imati onaj razvojni potencijal, koje će imati nekav unutarnji konsenzus oko društva kao takvoga. Znači, umjesto da to bude svima imperativ, to zahtjev da se poštuju zakoni, zahtjev da se poštuje Ustavni sud i Ustav, proglašava se ucjenom. Pa to je potpuna zamjena teze. Ja ću vam reći, gospodine. Evo samo kratko, gledaj. Oni su, pazite, izašla je izjava predsjednika HNS-a je bila na tragu uvjete da se to održi. A oni su to preveli odmah. Dobre, riječ Bošnja, je o provedi presuda Ustavnog suda. Točno tako, ali oni su preveli to kao riječ ucjena. Ucjena i uvjet u hrvatskom jeziku, to su dva različita značenja. A oni su nama to podvalili. I, pa čak i američka ambasada s takvim nastupom ide prema nama. Mislim, to je van pamet. Prvo trebaju znati kojim mi jezikom govorimo, pa da možemo razgovarati na toj ravnopravnoj osnovi. Jel? A uvjet je normalno, ako ono je nešto izbrisano, pa valjda treba to donijeti, pa da se nastavi normalno razgovarati dalje kako funkcionira država i da profunkcionira, odnosno da se uspostavi vlast. Jednostavno, tu je nastao jedan, po meni, vrlo banalan i kako bih rekao, nekulturan pristup. To se radi u jednoj jezičnoj formi, ljudi moji. Ali oni su nama to ubacili i tekako vrlo opasna riječ ucjena. A gledajte, taj Amerikanci, ja mislim da više njima stoji riječ ucjena nego uvjet. Dobro, bošnjačke stranke i sarajevski mediji inače ne govore o tome da Hrvati ili hrvatske političke stranke nešto traže, već da to traži gospodin Čović, da on ucjenjuje, da on blokira. Gospodin Čović samo ima mandat provest ono što radi i donosi odluke Hrvatski narodni sabor. Nikako, kao osoba, persona, gospodin Čović, ja mislim da on čak i nema tu namjeru. U najzadnjem nekom primišlju to ne dolazi u obzir. Ali dobro, ovdje se personalizira stvar i prebaciva se na jednog čovjeka, pokušavajući izvući ovdje između nas, odnosno iz Hrvatskog narodnog sabora, određenu biljčicu, i s njom ćemo mlati praviti nekakvu vlast. Jel? Izgleda da ovog puta to neće biti. E sad, kako izmijeniti izborni zakon, dakle u ova tri segmenta
i provesti presudu Ustavnog suda, dakle predsjedništvo Dom naroda Mostar, ako na drugoj strani, na bošnjačkoj strani, ne postoji ni jedna stranka koja je spremna prihvatiti rješenja koja su u skladu s presudom Ustavnog suda, neovisno o kojem je modelu. Pa, nema odgovora na to pitanje. Jer da postoji odgovor na to pitanje, donio bi se puno prije samog izbornog procesa. I izborni proces bi se odvio na način da se zna nakon izbora kako će se formirati onaj drugi val, implementirati onaj drugi val izbornih rezultata koji nije direktno biran na samom izbornom procesu, nego indirektno, to su domovi naroda i izvršna vlast. Dakle, svjesno se išlo u ovaj pravni vakum da se ne zna i da se dovede u situaciju da se iz koje kakvih međunarodnih krugova diktira i opet nekakve stvari, kao što sad postoji inicijativa da se kroz Središnje izborno povjerenstvo nametne Dom naroda. Dakle, svjesno se išlo u ovu borbu i zato ja inzistiram na tome, ne na generiranju krize, jer je kriza već generirana, vjerojatno najveća kriza u postdejtonskoj Bosni i Hercegovini. Ali zahtjeva jedan strateški i sustavan odgovor. Dakle, nije mandat na građanima i na građanskom društvu i očekivati da će ljudi u situaciji kako žive, u socijalnoj situaciji kako žive, da izađu na ulice i protestiraju, osobito znajući da protekle 4 godine smo imali legitimno izabranu vlast i najviše funkcija u vlasti, a apsolutno ništa nismo napravili da se ovo pitanje riješi. Dakle, zato sam rekao da je blagoslova situacija sa Željkom Komšićem, jer smo dobili drugu prigodu. Onaj luksus druge prigode koju ne smijemo prokockati. A ja se zato ne bih zadržao samo na izborni zakon, nego bih proširio priču. Jer, kao što je rekao gospodin Ćosić, ovdje su Hrvati žrtve ove krize, nisu generatori krize. Kriza se slomila na poleđima Hrvata jer je situacija takva. I ustavna i zakonska neravnopravnost hrvatskog naroda je takva da smo jednostavno žrtve ovog cijelog procesa, da netko može, narodski rečeno, omlaćivati s nama kako ga je volja, tamo gdje se stvari kontroliraju, tamo gdje se stvari bira, osobito na vrhu federacije. I sad je na našim, dakle na političkim elitama, na nama je odgovornost da budemo ti predvodnici tog takozvanog, pod navodnicima, građanskog neposluha, inzistiranjem da se stvari, da se ne sjeda jednostavno za 100 vlasti dok se ne dogovore ove sve stvari koje ste vi nabrali, ne samo te, ja bih insistirao i na ustavne promjene i na razgovoru o teritorijalno administrativnom uređenju, preuređenju Bosne i Hercegovine, jer jednostavno ova država nema svoju budućnost. Imaju li Hrvati, to je sad ključno pitanje, saveznika u svijetu da bi ostvarili? Pa ako ga ne tražiš, nećeš ga imati. Ono što je vezano za to, mislim da je vrlo važno ovdje istaknuti da to lobiranje ili na neki način nije dovoljno razine bilo do sada. Evo, svijeta ovaj primjer predsjednika Vlade Republike Hrvatske koji je jasno kazao i tako vidim da je senzibiliziran u tom. I jednostavno, valjda i čitava ta međunarodna javnost mora shvatiti da ovdje stvari ne idu nikako. Koliko je Hrvatska utjecajna u Evropskoj uniji da bi nametila svoj stav i da bi Evropska unija onda snažnije djelovala prema onima koji očito ne žele provesti presudu? Pa ne bi ja nametao ničije stave. Ja, ne radi se to o nametanju. To se radi isključivo o objektivnom prezentiranju stvari kakve jesu. Jer vi imate kontinuiranu propagandu ne samo od strane Sarajeva, nego i od strane međunarodnih krugova koji govore da su Hrvati zločinački agresorski narod, udruženi zločinački poduhvat funkcioniraju u 2018. godini, a u biti apsolutno nema realnih prezentiranja situacije kako jeste na terenu. I radi se ne o nametanju, nego jednostavno da se skine ta mrena s očiju i da se jednostavno stvari stave u kontekst kakav jeste. Kontekst je taj da Bošnjaci, ne Bošnjaci kao narod, nego njihova politička elita, želi stvoriti od Bosne i Hercegovine, odnosno Federacije Bosne i Hercegovine, njihov bošnjački entitet i od Hrvata stvoriti manjinu.
To je istina i to treba argumentirano prezentirati u međunarodnim krugovima, ne nametajući bilo što, nego jednostavno objektivno prezentirajući argumentirano sa brojkama i matematički, aritmetički, da ljudi shvate jednostavno da ovdje stvari ne funkcioniraju i da je ovo potencijalni generator ne samo krize u Bosni i Hercegovini, nego krize i možda većih međunarodnih razmjera. Ali činjenica je da smo imali ovdje jednog bljedog Vigemarka, tako da kažem, koji nije na neki način po mom dojmu i po mojim prosudbama artikulirao recimo i ono što je bilo stajalište Europskog parlamenta iskazano kroz onu rezoluciju u kojoj Europski parlament se protivi dakle, idejama separatizma, secesionizma, unitarizma i zagovara jedan federalistički pristup kroz reforme institucija, legitimitet konstitutivnih naroda i tako dalje. Nismo to nikad čuli iz usta Vigemarka da je on snažnije istupao u javnosti i govorio što jeste u skladu s presudom Ustavnog suda, a što nije moguće da bi se i bošnjačke stranke drugačije ponašale. To smo mi krivi. Znači, vrlo precizno, to smo mi krivi. Znači, gospodin Vigemark, uz dužno uvažavanje, on spada u neki treći ešalon tih nekih činovničića. A dobro, on je službeni predstavnik Europske unije. Jeste, naravno. Specijalni predstavnik. Činjenica jeste da mi od, u prvom redu Republike Hrvatske, maltene, nismo imali potpore. Znači, kad se vratimo u vrijeme, ne znam, Ive Sanadera, Jadranke Kosor, pa i Tomislava Karamarka, bolje bi bilo, Stipe Mesića, Ive Josipovića, bolje bilo da tamo nije bio niko nego da su nam pomagali na način na koji su nam tada pomagali. Ono što mi trebamo uraditi je držati se zakona. Znači, mi nismo prouzročili krizu, ovo što je već više puta rečeno večeras. Našli smo se usred nje i mi se jednostavno trebamo držati zakona. Zakona nema kako se može implementirati izborni rezultati, kako se može formirati tijela vlasti. To pod broj 1. Pod broj 2, što je rekao utemeljitelj HSS-a, gospodin Stjepan Radić, prava se ne dobijaju molitvom i plačom, nego borbom. Znači, mi svi trebamo raditi. Evo, ja mogu reći i vašim gledateljima, to nije nikakva tajna. Znači, za nekoliko dana će Europski parlament glasati o izvješću o napretku Bosne i Hercegovine. Mi iz HSS-a smo uputili 16 amandmana na to izvješće preko naših zastupnika u Europskom parlamentu. 12 je upućeno u proceduru i od tih 12, 12 će biti usvojeno. Slično su uradili i kolege iz HDZ-a koliko ja imam. Možete vam otkriti detalje tog izvješća? Pa, trebale bi nam jedno tri emisije. Da, a dobro, osnovne stvari. Ja. Spominje se između ostalog i izborni zakon i presuda Sejdić-Finci i nametanje predstavnika. Znači, sva ova goruća tema, to je se napravilo. Gospodin Plenković, kada je se aktivno uključio u lobiranje, u iznošenje istine o tom što se ovdje događa, napravio je čudo. Kad kaže napravio je čudo, zainteresirao jednog predsjednika Francuske, koja je druga sila u Europskoj uniji, dobio je potporu, ne znam, od predsjednika Češke, od Bugarske, Španjolske. Znači, i ta tema će se naći na dnevnom redu. Ovo izvješće će biti usvojeno. Bošnjačka politika na tako nešto nema odgovora. Bošnjačka politika, odgovor njen na to je da Željko Komšić napiše otvoreno pismo. To je smiješno ko poznaje političke procedure. Gospodin Komšić je 4 godine sjedio u predstavničkom domu i ima službeni mail, znači koji završava sa parlament, ba, imam ga i ja, imaju ga sve kolege. Ja sam ga otvorio možda 2 puta, vjerujem da on nije niti jedno. Znači, ta pisma otvorena nitko živ ne čita. Osim ako ga neko ne nazove i kaže dobit ćeš to i to pročita. Šta ima efekta? Ima efekta to što mi danas imamo zastupnike u Europskom parlamentu koji vrlo dobro poznaju situaciju. Tu su zastupnici iz HDZ-a, iz SDP-a, iz liberala, kako se već sve zovu, iz IDS-a, iz HSS-a. Znači, i svi vrlo dobro poznaju situaciju koja je ovdje i prezentiraju to svojim kolegama. To trebamo iskoristiti maksimalno. Trebamo maksimalno iskoristiti gospodina Plenkovića kao premijera vlade i trebamo maksimalno pokušati iskoristiti gospođu Grabar-Kitarović, predsjednicu Republike Hrvatske, koja je bila i glavna tajnica NATO-a. Znači, ima neke vrlo jake veze. E sada,
kada dođe netko u Brisel, kada dođe neko iz zaslanstva Bosne i Hercegovine, ja sam da vas usporedim koji je to red veličina. Znači, državni parlamentarci u Evropski parlament ulaze kuda ulaze ekskurzije. Znači, oni takav odnos imaju prema nama, kao prema onim bušmanima. Nekim tako da te sve priče kako je neko u Briselu ovo ili ono, dadne ti naljepnicu voda, te isto dijete na ekskurziji, što se tog tiče. Ono šta možemo uraditi jeste pridržavati se zakona, čvrsto stati na svome i iskoristiti svoje prijatelje u svijetu kojih imamo. Poštovani gledatelji, u večerašnjim argumentima govorimo o tome kako se odupreti hegemoniji Sarajeva i kako zaštititi suverenost hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Moji i vaši večerašnji gosti su lideri hrvatskih političkih stranaka, čelnici Hrvatskog narodnog sabora. Gospodine Ćosiću, htjeli ste se nadovezati na ovo što je rekao gospodin Karamatić ili prvo treba znati da je ona generacija političara evropske administracije koji su poznavali bit problema Bosne i Hercegovine, da tako kažem, dakle, jer je ona bila u središtu njihove pozornosti, da je ta generacija već manje više otišla s političke scene. Došla je jedna nova generacija, Bosna i Hercegovina nije više u središtu njihove pažnje i oni pristupaju pitanju Bosne i Hercegovine dosta površno, simplificirano i bez velika truda. Uvijek je najlakše prihvatiti onu serviranu teoriju za koju vam ne treba ulagati trudni napor, a njima je prihvatljiva, uhu prihvatljiva ta priča o nekakvoj građanskoj liberalnoj demokraciji i tako dalje. I toga su vrlo svjesni ti politički centri velikobošnjački i upravo zato svaki pomak na promjeni stanja na europskoj političkoj sceni, kao što ga je sada napravio predsjednik hrvatske vlade, njih diže na noge i oni tako žučno reagiraju. Reagiraju upravo zato jer ne žele da se ta kulisa razbije pred promatračima evropskim. I zato je dakle vrlo bitno iznositi, argumentirati, upoznati u svim tim kontaktima te ljude, jer vidimo svaki put kad ozbiljno se o tome raspravlja, kad se neko zainteresira, da onda shvati problem. Nemojte misliti da neko u Briselu ili bilo gdje u Europi prije spavanja ili tijekom dana razmišlja o problemu Bosne i Hercegovine. To možemo zaboraviti. Ali zato smo mi tu da iskoristimo sva sredstva, pa na koncu i ovu krizu, jer mi znamo da se oči međunarodne zajednice prema određenim političkim odredištima usmjeravaju tek onda kad nastupi kriza, ponekad nažalost i takva kriza koja rezultira velikim ljudskim žrtvama, da se tek onda skreće pozornost. Zato trebamo znati za to iskustvo i prije ozbiljnije neke krize i konflikta u Bosni i Hercegovini uz malo dobre volje, mislim da bi svi trebali prezentirati samu konstrukciju ove države. Ona je narušena. Nije to više pitanje samo hrvatskog naroda. U pitanju je konstrukcija ove države, pa ako hoćete, i ona na koju se stalno ljevičari pozivaju, koja je utemeljena na Zavnobih, 43. Jeste li primijetili, od kada je Hrvatska inicijativa za izmjenom izbornog zakona, niko se nije više pozvao na Zavnobih. Niko više ne želi afirmirati tu zavnobihovsku tezu o državi triju naroda. Sad šute od jedan put. Što znači, različiti politički spektri u Sarajevu imaju različite motive, ali su njihovi interesi trenutno poklapaju i, da tako kažem, guraju u istu tu upravo tako i lažnu prezentaciju stanja. Samo još stanja, malo da se nadovežem. I upravo tu je bitno ovo zajedništvo o kojem cijelo vrijeme govorimo i zajednički nastup apsolutno svih stranaka Hrvatskog narodnog sabora, jer ništa se ona na svijetu ne dešava slučajno, ništa se ne događa ni u životu slučajno. Znači, ova inicijativa gospodina Plenkovića, za koju mu stvarno hvala što je napravio, ona nije od juče. Znači, još tamo prije nekih godinu dana kad stranke Hrvatskog narodnog sabora uputile izborni zakon u proceduru u Domu naroda državnog parlamenta, mi smo kao klub obavili razgovore s veleposlanicima i Španjolske i Francuske i Češke i Mađarske i znači kogod je htio doći saslušati nas, došao je i mi smo mu prezentirali o čemu se radi, vrlo precizno im objasnili i on se to prenijeli svojim zemljama.
Znači, tu sam bio i ja i kolege iz HDZ-a i gospodin Raguž iz HDZ-a 90. To smo svi zajedno radili, objašnjavali im. Pa su te informacije došle i do Zemana, i do Orbana, i do Makrona. Pa je gospodinu Plenkoviću bilo malo lakše kad im je on počeo objašnjavati, jer su već dobili neki input. Zbog čega se događa, pitali ste za gospodina Vigemarka, evo ja ću prezentirati na primjeru jednog drugog međunarodnog aktera, gospodina Borisa Bertona. Brusa Bertona, oprostite. On je zamjenika šefa ofera. Sad je u OSCE-u, tad je bio znači zamjenik Valentina Inska i on je imao jedno obraćanje koje je prilično ružno zvučalo, maltene da je prozvao Hrvate za fašizam, separatizam, nema zašto, nas nije prozvao. I mi smo također kao klub tražili da dođe i da razgovaramo s njim i da vidimo u čemu je problem. I na stranu sad što smo mi to njemu vrlo lijepo objasnili, šta se događa, kako se događa, zanimljiv je sastav ljudi koje je on sa sobom doveo. Gospodin Berton je sa sobom doveo 5 savjetnika. Od tih 5 savjetnika, 4 su Bošnjaci, jedan je Belgijanac koji je oženjen Bošnjakinju. Kako će on njega savjetovati? Mi nemamo nikoga. A to je njegov izbor. Nije to njegov izbor, to je naša greška. Znači, to je naša pogreška što smo mi dozvolili. Znači, kad kažem mi dozvolili, ne mislim za nas, za ovim stolom, nego politika i Republike Hrvatske i Hrvata u Bosni i Hercegovini kroz dugi niz godina je dozvolila da dođe do takve odnosa snaga. Ja bih malo drugčije to ipak, kad kažemo mi Hrvata, politike Hrvatske i Bosne i Hercegovine, malo mi je to kontradiktorno. Pazite, vi ste imali 30-sječansku vlast u Hrvatskoj, to je SDP Mesić, 10 godina. Šta smo mi mogli raditi preko Hrvatske tada? Mi znamo svi, a zna i naše gledateljstvo, politiku Mesića, tadašnjeg predsjednika Republike Hrvatske. Kasnije imamo gospodina Josipovića i, pazite, i gospodina Milanovića. Je li zaboravlja neko kad je Milanović došao ovdje, kad je gurlo, pa došao je prostorije HDZ-a, što su mu zamirili. Znači, tada je se već polako pojavljivao otklon u hrvatskoj politike Hrvatske države prema nekim stereotipima što je nametno gospodin Mesić. Tako da, dolaskom gospodina Plenkovića i gospođe Grabar-Kitarović na čelu države i vlade Hrvatske, drastično se sve mijenja. No, međutim, ja ne bih to kazao, zahvaljujem gospodinu Plenkoviću. Ma gospodin Plenković je i gospođa Grabar-Kitarović predstavnici Hrvatske države koja je garant Dejtonskog mirovnog sporazuma i koja po Ustavu ima zadaću da štiti Hrvate u Bosni i Hercegovini. Prema tome, ne radi se njima o personama, o njima kao njima. Bilo je to u Ustavu gospodina Musa kada je bio Mesić predsjednik. Je, ali nije on, pazite, on se toga nije držao. Razumijem, o to mi pričam. Čini se da je sada od presude važnosti vidljiv je dakle, ovaj utjecaj koji ima Hrvatska dakle, na lidere zemalja članica Europske unije. Međutim, čini se da je od presude važnosti da se utiče na Sjedinjene Američke Države. Dakle, čuli smo nedavno izjavu američke veleposlanice koja je ukazala da je to koja je imenovana u vrijeme još administracije Baracka Obame, je li tako? Čini mi se. I ona je rekla da je izbor Komšića u skladu sa Ustavom, u skladu sa zakonom, nikakvih problema tu nema. Oni zapravo podržavaju to što su Hrvati majorizirane. Šta se na tom planu može napraviti? To je jedno pitanje. Drugo je pitanje, vidimo ovih dana mnoštvo evropskih, svjetskih medija, vrlo utjecajni, Spiegel, Standard i drugi mediji, izvještavaju na način da Hrvate prikazuju kao nekakve nacionaliste, Komšića kao nekakvog liberala i tako dalje, što je očito plod ili što su očito izvještaje njihovih dopisnika tih svjetskih medija, dakle, uključujući Reuters, Associated Press i tako dalje iz Sarajeva. Šta Hrvati mogu napraviti na tom planu ako nemaju svoje dopisnike iz Sarajeva, jeli? Tih medija imaju možda neke utjecajne, ugledne ljude koji se mogu obratiti autorskim tekstovima tim medijima da stvari prikažu ovakve kakve jesu. Neće oni to objaviti. Stvar je da mi jednostavno nismo u fokusu interesiranja.
kako Amerike, tako ni međunarodne zajednice. To, ne, to ne može je, se reći da, da je to tučno ako ti mediji... Naravno, ali pazite, jedan od najvećih poslodavaca u Bosni i Hercegovini nije aluminij, nije elektroprivreda, nego je taj nevladin sektor koje oni generiraju, koji su oni slupali milijone i milijone maraka i eura i dolara. I to su ljudi koji cijeli život kao rade neke analize i šalju tekstove. I to je uvezano na globalnoj razini. To su te famozne Soroševe, Konrada Adenauerove, one, znači sve te fondacije, to su jedni paraobavještajni sustavi koji pokušavaju stvoriti neki novi svjetski poredak u kom treba izbrisati nacije. To su isti oni koji su nas bombardirali preko evropskih medija, kako nama dolaze inženjeri i doktori iz Sirije. Pa evo sad kad su došli i u Hercegovinu, mi vidimo da to nisu nikvi ni inženjeri ni doktor, da se tu radi o kriminalcima, o propalitetima, o ljudima koji kriju identitet. I te strukture plasiraju te informacije. Ono što mi možemo uraditi, trebamo uraditi, je preko naših kontakata, koliko je ko u mogućnosti, a koliko nismo u mogućnosti tražiti kontakte, da prenesemo ovu informaciju onakvu kakva jeste ovdje. Znači, to je što možemo uraditi. Puno je utjecaj uglednih Hrvata u Americi koji mogu... Vi ste dobro detektirali problem, jer evo i ja sam bio sudionik jednog sastanka gdje je veleposlanica izravno rekla da je ona podrijetlom Irkinja, ali da se osjeća Amerikanci, malo dirajući na to da evo i Komšić i čitava ta ekipa, građanska neka nazove opcija, da im se za pravo da radi ovo što radi. Ono što je vrlo važno po meni, to lobiranje, taj jedan kontinuirani sustavan rad na upoznavanju, pa i evropske, predstavnike Evropske unije i evo ovo što radi, stvarno, ja prvi put osjetim stvarno da je i predsjednik Vlade Republike Hrvatske onako zbilja se potrudio, to se vidi, ono, osjeti se da je to ona prava priča koja se naravno mora proširiti i ne samo od strane Republike Hrvatske, nego svih onih relevantnih čimbenika koji mogu na tom planu nešto napraviti. Ovdje se provlači još jedna vrlo zanimljiva teza, neću reći da dolazi od veleposlanice, ali iz tih nekih krugova, da se stvara nekakva priča o nekim bosanskim Hrvatima, odnosno bosanskim katolicima. Ja sam to na vlastite uši čuo. Sve su to opasnosti koje su pred nama. Kažem još jedno, vrlo je važno da mi ovdje nismo govorili o nekom pluralizmu političke misli koji je definitivno ugrožen, koji je hrvatski narod u pitanju. Mi smo pojavu Željka Komšića po treći put i kao oporba, evo, i tu nisam samo ja predstavnik te oporbe, evo, tu je i Slaven, smo na neki način ugroženi jer se radi o zbiljanju redova oni koji su najjači, to je HDZ Bosne i Hercegovine. Masu mi imamo problema pojavom ovakvi nekih priča, odnosno općenito ove jedne politike koja u svakom slučaju hegemonistička i mi se moramo zajednički tomu oduprijeti. Ja govorim u tom dijelu priče da je vrlo važno da zajednički dijelimo kad su u pitanju izmjene i dopune izbornog zakona. Mi smo to i prije izbora radili i radimo i sada uz neke preneke koje možemo naravno na HNS-u i dogovoriti i uskladiti i da jednu zajedničku poruku pošaljemo, jer ugroženost hrvatskog nacionalnog interesa je na djelu. Definitivno na djelu. Sad, kako komentirate ono što se događa u ovom postizbornom razdoblju na bošnjačkoj političkoj sceni? Tamo vidimo da SDP pokušava okupiti, kako oni kažu, građanske takozvane lijeve multietničke stranke i tako dalje, našu stranku DF prije svega, a onda i neke druge manje stranke, SBB, SBIH i tako dalje, da stvore jedan politički blok i da pokušaju napraviti vlast u ovim većinskim bošnjačkim kantonima i na razini federacije država. Ja na to pitao prije da se nadoveže na ovo prethodno, samo par detalja, jer nisam htio upaviti kolegama u misli. Dakle, vi imate Briselski sporazum iz 2013. godine, gdje je potpisano od strane svih čelnika tada svih relevantnih stranaka da neće biti nametanja legitimnih predstavnika i
na letu od Brisela do Sarajeva taj sporazum prekršen od strane bošnjačkog bloka, tu je dijelom odgovor na vaše pitanje, taj bošnjački blok je tada sačinjavao SDA, SBB, SDP, ja ne znam je li tad postao DF, uglavnom i lijevo, nominalno lijevo orijentirani politički blok i desno orijentirani politički blok, gdje je praktično dokazano na dijelu da ne postoji apsolutno razlika između tih stranaka, nego se razlika samo ogleda u razini tog unitarističkog radikalizma između tih stranaka. Dakle, tu je dijelom odgovor na to vaše pitanje. Sad se nadovezati, zašto sam počeo od Briselskog sporazuma. Dakle, odgovornost je koliko na bošnjačkoj strani i na međunarodnoj zajednici i na nama. Na nama kao Hrvatima i na nama kao političkom korpusu s ove strane, recimo tog nekoga dijela, jer jednostavno odgovor pravi na ono vaše pitanje kako prezentirati ljudima, kako nametnuti mišljenje je da stavljamo stručne, pametne i instruirane ljude na odgovorne funkcije koji bi to znali artikulirati i relevantno prezentirati svi tim, ne samo tim međunarodnim centrima moći, međunarodnim uglednicima, nego jednostavno i pretvoriti to u djelo u svojim djelokrugu svoje djelatnosti na funkcijama koje obnašaju. Mi smo odradili praktično sasvim suprotno od toga. Mogu bi sad krenuti, ali nemamo vremena od toga kako je djelovala naša vlast u protekle 4 godine i kako je to rađeno. Konkretno po pitanju ambasadorice Cormack, ja osobno sam joj zamjerio na engleskom jeziku njeno slikanje sa Seferom Halilovićem. Rekao da to apsolutno prevazilazi sve granice političke korektnosti i prema meni osobno, a i prema hrvatskom narodu kao tako. Ona se može sastajati, dakle to uzima kao jedan primjer. Ona se može sastajati s kim god hoće, ali ne može to prezentirati u javnost jer je to uvreda prema Hrvatima. I ona se na to ispriča. Ali bitno je, dakle, kako se ti postaviš s ove strane, tako će se, dakle, bitno isprovocirati članke, i ne samo Špigl je, što kaže Mario, treća razina, neka druga, druga razina medija u Njemačka, ali isprovocirati članke u Washington Postu, u New York Times, isprovocirati ljude u međunarodnim krugovima koji nema apsolutno nikakvih dodirnih točaka sa Bosnom i Hercegovinom, ali pridobiti i na našu stranu. Sjetimo se da je u Zagreb dolazio Trumpov savjetnik za jugoistočnu Evropu, dakle koja je treća, četvrta razina iznad ovih naših diplomatića koji rade u Bosni i Hercegovini. Dakle, šef njegovog organizacijskog tima iz Zagreba je mene kontaktirao tražeći zašto mu se nitko iz HNS-a, iz HDZ-a, bez obzira na to, oni su najljata stranka. Znači ima prostora da se stvari poprave, dakle, tako da kažem. Ugovor je sastanak sa čovjekom koji je Trumpov savjetnik za jugoistočnu Europu, ne za Bosnu i Hercegovinu, nego nikomu se nije javio s ove strane. Radi se o sitnim detaljima koji, kad se stave jedna sitnica uz drugu, čine jednu cjelinu. I zato se vraćam na ono primarno pitanje, temu dana, večerašnje emisije. Dakle, ovo je nama druga prigoda. Imamo luksus druge prigode da ne ponavljamo greške iz prošlosti, što daljne, što recentne prošlosti, što bliže, što dalje prošlosti, nego da naučeni iskustvom iz prošlosti djelujemo sada proaktivno i da budemo mi nositelji, mi ovi za stolom i za stolom u predsjedništvu Hrvatskog narodnog sabora, nositelji toga neposluha svojim primjerom, da dokažemo i da opravdamo onu političku volju koju su nam dali prvenstveno ljudi na izborima. A tu mislim prvenstveno na HDZ Bosne i Hercegovine koji su dobili i pobjednici, apsolutni pobjednici ovih izbora i tu će, dok god idu u tom smjeru, što je rekao gospodin Gašpar, imat će našu potporu. A samim tim pretpostavljam i ne trebam pretpostaviti potporu hrvatskog naroda. Brzo nam prolazi vrijeme, ja želim još puno toga da vas pitam, ali evo kratko, gospođa Cormack je odlazeća američka veleposlanica. Što očekujete od novog veleposlanika koji bi trebao doći, koliko ja znam, Sjedinjenih Država početkom godine? Pa i to je jedna druga prigoda. Čovjek dolazi ovdje,
ima relativno malo poznavanje Bosne i Hercegovine, dakle ima poznavanje nekome je prezentirala njegova administracija. Evo dolazi čovjek novi, ja mu sada se zadat i njemu praktično prezentirati stvari kako jesu. Ne nametati bilo kakva mišljenja, ne nametati bilo kako, nego jednostavno argumentirano prezentirati situaciju kakva jest, a ne kakvom će mu prezentirati ovi savjetnici koji su mu nametnuti od strane ovih, ne znam ni kako dolaze ti prevoditelji, ti interpretatori, tumači, savjetnici u tu američku administraciju. Ja mislim da u prioritet stavite te vrlo važne sastanke kad su u pitanju ti međunarodni predstavnici. Na prvi mjesto stavite to neku vrstu lobiranja, odnosno prezentiranje onoga što zbilja jest ovdje. Ovdje smo stvarno u pravu, u svakom pogledu. Još jedno važno pitanje. Samo još nešto da kažem. Ovdje se puno priča šta bi mi trebali raditi oko tih, navodim je lobiranje. To za mene druga riječ. Nema ja ništa protiv vas, to je jedna ustaljena riječ u svijetu, ali to je za mene korupcija priča. Priča o korupciji, korumpirani određeni ljudi na neki način. Za nešto. Ali sad ću vam nešto pokazati. To je zakonski na zapadu. Pa puno su toga zakonski nama žele nametnuti. Ali drugi rade isto. Tako je. Slažem se ja s tim, ali ću vam ovo reći. Svi mi to znamo. U protekli sigurno 6-7 godina. Šta je predsjednik Hrvatskog narodnog sabora učinio napora da bi došlo se do ovoga i sada što imamo. Do ovih spoznaja vani, pa i u Europskom parlamentu, oko rezolucije o federalizaciji i tako dalje, da ne nabranjam sada koliko je se napora učinilo. Da bi se na neki način otvorilo hrvatsko pitanje. A najjači odgovor što mi dajemo sada prema inim, svim pa i B komponenti bošnjačkom narodu je naše zajedništvo u okviru Hrvatskog narodnog sabora. A ovaj dio prezentacije odgovora prema međunarodnim institucijama, međunarodnim predstavnicima, određenih institucija, mislim da adekvatno će artikulirati sve mi kao predsjedništvo, a i predsjednik Hrvatskog narodnog sabora. Ja imam daleko mislim, ogromno povjerenje u predsjednika, tako da ja apsolutno na taj dio ne sumnjam. I ne trebamo zaboraviti, svi mi to znamo i svak to priča, da dio međunarodne zajednice, mi to dijelimo na dva dijela. Znači, jedan je dio, ajmo riješiti pitanje Bosne i Hercegovine, poništit ćemo jedan narod, nema najmalobrojniji, on nam to i radi, jel tako? A jedan dio je dovoljno i nezainteresiran, jer kad gledamo i one sjednice famozne PIK-a i tako dalje. E sad, vi znate da je ove sve o čemu smo mi započeli, mislim, oko čega govorimo, to su sve nametnuta rješenja visokih predstavnika u Bosni i Hercegovini, koji kad se danas nametnu, ujutru nije svanulo, američka ambasada kaže to je najbolje. To je za napredak Bosne i Hercegovine, oživit će, maltene cvjeta će, sve proljeće će biti, nema više drugi godišnji dova. Na kraju se ispostavi da je to protiv ustava. Pa sad, oni koji se kunu, znate, mi svi pratimo te Amerikance, to su čudo je ta administracija u Sarajevu, oni se kunu u Ustav, ali kad su u pitanju Hrvati i realizacija ustavnih prava Hrvata, onda stanu tu, kaže, ajmo se dogovoriti kompromis. Pa molim vas, šta znači kompromis kad je Ustavni sud donio odluku? I Ustavni sud je kazao svoje. Šta znači kompromis? Znači, ja vas osudim 10 godina, ajmo se kompromisno pričati koliko ćete vi ležati. Pa to, mislim, vam pameti je to šta oni nama ovdje serviraju, oni koji se kunu u Ustav. Izvolite. Pa htio sam reći da je usporedba, ko što se često čuje, sa američkim društvom i Bosnom i Hercegovinom je potpuno neodrživa. Dakle, prije svega, Amerika ima svoje snažne mehanizme usisavanja svih razlika, asimilacije svih koji dolaze sa svih strana svijeta i afirmaciju tog pripadnosti Americi. I to je temelj na kojem Amerika počiva. Bosna i Hercegovina upravo suprotno tome počiva na trima identitetima. Ovdje postoje vrlo čvrsti formirani identiteti koji su puno jači od pripadnosti ovoj zemlji, ovoj državi, kako god hoćete. Čak i ovi što se nazivaju probosanskima, to je obično jedna floskula, zamislite, neka stranka u Bosni je probosanska. Zašto ne bi bila bosanska? Što znači biti probosanski u Bosni? Oni mogu biti proamerički, proruski, proturski ili tako dalje. Znači, to je jedna obična fraza. Oni također se ne identificiraju
sa državom, oni imaju svoje krajnje ciljeve. Jednima je, ne znam, maštaju o reinkarnaciji Tita, drugi maštaju o nekoj konfesionalnoj zajednici u Bosni i Hercegovini, treći o nekakvoj nadnaciji i tako dalje. Država im je svima u trećem planu, to su obične, znači, floskule i fraze. Ova država počiva na potpuno jasnim, povijesno utemeljenim, izgrađenim entitetima, tri konstitutivna naroda, narušavanje toga, znači narušavanje temelja države i tu je kraj priče. Evo, na samom svom kraju emisije, pa vas molim da budete jako kratki, što po vašem sudu treba biti ono na čemu će insistirati hrvatske političke stranke, evo, u narednom razdoblju? Je li to ono što je rekao i gospodin Čović, dakle, cjelovita izmjena izbornog zakona koja će uključivati i Dom naroda i predsjedništvo i grad Mostar? Gospodin Raguž je govorio da je potrebno tražiti i ustavne promjene. Vi, gospodin Karamatiću, kaže da treba... Ja kažem da samo treba pridržavati važećih zakona. Važeći zakoni kažu da nema dalje, da je ova zemlja došla i da umire u agoniji, da je došla do svog kraja. I normalno i bez ustavnih promjena i izmjena izbornog zakona nema dalje. Gospodin Raguž, idemo li prema eskalaciji ili rasplatu krize? Koja je vaša procjena? Idemo prema jednom krešendu krize koji će se dogoditi nakon proglašenja službenih izbornih rezultata 7.11. i mislim da će biti vjerojatno već trenutno je jedna od najvećih kriza, najveća kriza u postdejtonskoj Bosni i Hercegovini, ali mislim da će ovo biti kriza biti ili ne biti. E sad je zato od krucijalne važnosti strateški sustavno se postaviti kao jedno tijelo, jedinstven blok sa ove strane, dakle sa hrvatske strane, da ne bude solo igrača ili bilo koga ko bi bio voljan i bio u mogućnosti pogaziti pa i dijelić legitimnosti hrvatske biračke volje koja je dobivena na ovim izborima. Gospodin Musa. Gledajte, kriza je nastala onog momenta kad su raspisani izbori, a nisu znala pravila realizacije izbora. Hrvatski narod će kroz Hrvatski narodni sabor odgovoriti svim krizama. Hrvatski narodni sabor će reći u kakvoj i kakvoj Bosni i Hercegovini će živjeti hrvatski narod. Evo, kratko, gospodin Gašparević. Definitivno idemo u eskalaciju krize. Proglašenjem konačnih izbornih rezultata mi smo u situaciji nastupa kriza na najvećoj mogućoj razini. Ja mislim da od rata bi jače političke krize nemamo i naravno da je vrlo važno da koordiniramo nastupamo kao predstavnici hrvatskog naroda, da tu zauzmemo jasni stav i naravno da se zalažemo za izmjene i dopune izbornog zakona, da su one vrlo važne, da se implementiraju ovi izborni rezultati i da, evo kažem, sad načini na koji ćemo to realizirati je svakako jedna koordinacija, odnosno jedna koordinacijsko tijelo koje je definitivno Hrvatski narodni sabor. Gospodine Ćosiću, Hrvatski narodni sabor, novi saziv, prvo u sječnju mjesecu ili u veljači, vjerujete li da je moguće očuvati jedinstvo Hrvatske stranke? Potvrditi bez ikakve sumnje ono što je već potvrđeno na samom predsjedništvu. Ako već treba nekakva zaključna misa, onda ću samo reći ono što je, dakle, i u teoriji, u povijesnoj praksi potvrđeno. Svaka zajednica, svako društvo, njegov opstanak ili propast u izravnoj vezi s legitimitetom. Onaj ko narušava legitimitet, unutarnji legitimitet u jednoj zajednici, on izravno radi na propasti. Nema tog carstva koje je opstalo ako nije bilo legitimno. Poštovani gledatelji, u večerašnjim argumentima govorili smo o tome kako se oduprijeti hegemoniji Sarajeva i kako sačuvati hrvatski suverenitet u Bosni i Hercegovini i na Bosnu i Hercegovinu s liderima, odnosno čelnim ljudima hrvatskih političkih stranaka, članica Hrvatskog narodnog sabora, gospodine Ćosiću, gospodine Raguž, gospodine Karamatiću, gospodine Musa, gospodine Gašpar, hvala vam lijepa na učešću u argumentima. Poštovani gledatelji, vama hvala na pozornosti. Vidimo se ponovno za tjedan dana sa novim temama i novim gostima. Do tada, doviđenja.